i gledatelji, dobar vam dan u još jednoj emisiji na dnevnoj bazi. Evo, stigla nam je nova godina, stigao je nam je s njom i euro. Potrašači se na to teško e, privikavaju i upravo zato sa mnom je danas Ana Knežević iz Hrvatske udruge za zaštitu potrašača. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepo. Pozdrav svim slušateljima. Vidimo, godina nam je počela nekako turbulentno što se tiče ovog uvođenja eura i što se tiče kupnje. Zaprimate li prijave što govore građani, žale li se zapravo na cijelu ovu situaciju? Pa počelo je zapravo vrlo burno već u ponedjeljak. Ljudi su počeli javljati prvo za povećane cijene kave, pa za povećane cijene kruha, pa onda je bilo prigovora i za povećane cijene e, cigareta. Jučer je bilo puno ovaj, prigovora na povećane cijene na parkiralištima, na zelenoj tržnici, u nekim trgovačkim lancima. Evo danas isto zvoni cijeli dan telefon, ali nisam se stigla javiti jer je išli smo na dolac na tržnicu, dakle i, i britanska, ova francuska televizija je pokazala interes, dakle išli smo snimati kako se snalaze prodavači sa novim cijenima, kako, kako se kupci snalaze, tako da evo, Počelo je doista vrlo turbulentno. Eto, onda možete baš reći, ako ste bili sada tu na docu, kako se snalaze ljudi s eurima i kunama? A, jako teško, jako teško. Dakle, imaju problema i prodavači, imaju problema i kupci, pa smo evo čak svjedočili jednoj prepirci, dakle, E, ova, gospođa koja je kupila i uvjeravala je prodavačicu da joj nije dobro vratila, a ova je nju uvjeravala da je dobro vratila, dakle uglavnom evo ovih 14 dana zapravo dok je moguće plaćati i kunama i eurima a prodavači bi trebali zapravo vraćati u eurima bit će vrlo naporno i za jednu i za drugu stranu. Vidjela sam da je dio cijena zaokružen, dakle da je, da je poraslo, vidjela sam da neki ni nisu iskazali još uvijek cijene u eurima, dakle da su cijene u, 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 kunama. Dakle, evo prvi je tjedan pa ima svega i svačega. A mislite li da je bilo ispravno ovako postupiti da se može do 15. plaćati kunama? Vidimo da je tu uh, došlo do nekih zavrzlama zato što mnogi građani zapravo koriste trgovine kao mjenjačnice. Za da, da, pa mislim da bi nam svima bilo lakše i jednostavnije da se krenulo odmah od prvoga, prvoga na euro, Morali bismo se svi snalaziti, ali bismo se odmah počeli snalaziti. Ovako je doista komplicirano. Dakle, ako e, potrošači plaćaju u kunama, a ovim uzače u eurima, ili kombinirano, doista se teško za, za snaći. Evo jučer je isto pričao vlasnik kafića da je došao potrošač na kavu sa 200 kuna, pa mu je on vratio u eurima. Pa je on nakon toga naručio još jednu kavu, pa kad je htio naplatiti, onda je rekao da plati sa onim eurima koje mu je on vratio, ovaj, rekao ne, dao mu je drugih 200 kuna. Dakle, doista neki potrošači evo, se ponašaju kao da su ta prodajna mjesta mjenjačnice. međutim imamo i obrnutu situaciju, dakle, javila se gospođa koja je htjela Kupiti novine u punama, u kovanicama, dala je dvije po pet i četiri po 50 lipa i prodavačicama na je to nije htjela, htjela uzeti. Imali smo u ponedjeljak situaciju da je konobar na Cijetnom trgu, dakle u centru Zagreba, rekao da prima samo eure, a vraća samo kune, obrnuto od onoga što treba. Dakle, on je trebao primati i kune i eure, a vraćati samo, samo eure. Tako da, evo, stvarno ima svakakvih e, situacija. Znači, svi prilagođavaju sebi kako im odgovara zapravo. <laughs> a, kako kome odgovara, da, da. Pa mi smo upozoravali, dakle, da će se desiti im. To za okruživanje cijena se dešavalo u svim zemljama koje su ulazile u eurozonu. Dakle, bilo je za očekivati da će se to desiti kod nas, ali nismo očekivali da će se ovako drastično desiti i ljudi su posebno osjetljivi zato što je prošla godina bila godina velikih poskupljenja. Tako da nam je gotovo sve poskupilo, osim onih devet artikala koje je vlada ograničila svojom odlukom cijene. I sad onda baš su ljudi bili šokirani Veli pio sam kavu u, na staru godinu, bila je ovaj, 12 kuna, a sad je euro i pol. Je. Tako da, tako povećanje cijena, čak su ljudi javili da je bilo poskupljenje kave i za 3 kune i za 3,5 kune, tako drastično po, povećanje nismo očekivali, niti je dopustivo. Dakle, trebalo je samo cijene sa lijeve strane prebaciti na desno, ona koja je bila u kunama, sad u eurima i ne bi bilo nikakvih, ne bi bilo problema. Za taj polubijeli kruh se javilo puno ljudi iz puno gradova. To je valjda uobičajeni kruh koji ljudi kupuju. On je koštao 7 kuna. Sad je jednostavno od prvog, prvog postao 1 euro. 1 euro je 7,53 kune. 5, 1, 7 kuna, 1 euro euro je sedam kuna i 53 lipe ne kune, evo ja se bunim. <laughs> to <laughs> o, sami znači sami to je 50, 53 lipe skuplje. Nekome ko to svaki dan kupuje, 53 kune, da je to samo tih 53 kuna, nego ako je ovako sve po, za poskupilo, dakle toga se nakupi. Ali kažem, mora se uvažavati činjenica u Hrvatskoj ima 270 tisuća umirovljenika sa mirovinom od 1800 kuna. I dakle njima je to prevelika stavka, to je na, na mjesečnoj razini znači negdje 15 ili 16 kuna, on za to može kupiti litru ulja i kilogram šećera. Jel? Da, To je zapravo mali ljudi najviše osjete te razlike u cijeni i njih najviše i more. I pretpostavljam da se oni najviše i žale. Da, no, oni se naravno da se najviše žale, ali kažem, cijelo vrijeme je vlada govorila neće biti za okruživanja, neće biti za okruživanja. Uh, velim i mi u udrugama smo očekivali da će biti to neznatno za okruživanje koje je bilo u svim zemljama jer je nenormalno da plaćamo kavu recimo 1 euro i 18 centi. Jel, bilo bi logično da se to zaokruži na 1,20 i ali da se zaokruži na 1 euro i 50, čak i na 2 euro to nije normalno i ne smije se tolerirati. Tako je, a sad ćemo se samo malo odmoriti i vrlo brzo smo natrag slijedi blok reklama. poštovani gledatelji i dalje smo u emisiji na dnevnoj bazi moja gošta danas je predsjednica hrvatske udruge za zaštitu potrošača pričamo naravno o prilagodbi na euro pa evo sad možemo i nastaviti što mislite koliko će nam zapravo trebati na prilagodbu pa, ovako znači ja sam čitala studij europske komisije u svim zemljama gdje se uvodi euro to je otprilike trao godinu dana da se ljudi naviknu na, na, te cijene, toliko treba evo, da, da mi to i očima percipiramo i u mozgu, u mozgu preračunavamo i, i, smjestimo. Ovo u početku je, je teško, ne samo starijim osobama, nego i, i mlađi. Meni u ponedjeljak novinar sa HTV-a rekao da je došao natočiti E, gorivo, dakle na onim totevima je od prvog prvog e, samo cijena u eurima, kad je vidio, veli obično točim 200 kuna, sad sam vidio cijena u eurima i nije se nije osnašao koliko bi za to trebao on dati, dati eura. Tako da nam je to svima, i što je normalno, jel? dakle prelazimo sa jedne valute na drugu i u svim zemljama je to bio problem, samo evo nije trebalo doći do tih velikih e, nesporazuma i trzavica kojima, kojima svjedočimo. A mislim da se zakazalo u toj prodaji kovanica. Dakle, jednostavno nije bilo, znam da je u Zagrebu, ne znam kako je bilo kod vas, ali jedan dan u banci ima, drugi dan nema. Jedan dan u pošti ima, drugi dan nema. Pa u Fini isto, gospođa je rekla u četvrtak pred novu godinu da je uzela taksi i obilazila po cijelom Zagrebu da nađe gdje će kupiti kovanice. Dakle, trebalo je te pakete da se opskrbimo svi na, na vrijeme. Kod poduzetnika je još gora situacija. Dakle, HNB je objavio da gotovo 40% je samo diglo, 60% nije u toj pred, pred nabavi se opskrbilo Ja sam dio njih pitala kod mene na tržnici, oni su odgovarali da su išli nekoliko puta u Finu kad god su došli da nema, tako da je tu malo to zakazalo i zaštekalo. Budući da se može plaćati sad ovih 14 dana i kunama i eurima, mi smo apelirali na jednu i na drugu stranu da evo ovo prodajna mjesta ne budu mjenjačnice, dakle da ljudi ne dolaze sa krupnim novčanicama na kavu ili nešto sitno platiti, ali i na ovu drugu stranu da ako ljudi dođu sa kunama da im se onda prime kune i da im se vraća u, u eurima. Tako da te sukobe i nesuglasice svedemo na najmanju moguću moguću mjeru, ali evo dešava se svašta i vjerojatno će se ovih 14 dana još toga, toga dešavati ja sam već nekoliko puta navela primjer gospođe koja je htjela kupiti novine na kiosku, dakle donesla je dvije po 5 kuna i četiri po 50 lipa, prodavačica joj nije htjela uzeti došlo i došlo je do verbalnog sukoba, pa još malo i do fizičkog obračuna. Dakle, to su situacije koje se ne smiju, ne smiju dešavati, prodavači moraju primiti kovanice, do 50 kovanica se može donijeti po jednoj transakciji, dakle, tu, tu se ne smiju praviti problemi, a oni ih moraju primiti i dalje to, to rješavati. Mislite li možda da ima nerazumijevanja između potrošača i između prodavača jer svi se pokušavaju prilagoditi, sva gleda na neki način sebe pa možda mi ne razmišljamo kad pođemo nešto kupiti da nećemo s 200 kuna kupovati recimo paket žvaka pa otežati to vraćanje i to. Možda bi trebali malo misliti jedni na druge u tom procesu. Da, pa mi smo evo to apelirali na jednu i na drugu, I ne, jer su nas prije nazivali potrošači šta ako on meni vrati kune, da li ja njih moram uzeti ili ih ne moram uzeti, ako on meni mora vratiti euro. Tu je i greška u zakonu, mi smo i to upozorili, dakle zakon o uvođenju eura je rekao da potroša, ovi trgovci u pravilu moraju vraćati eure, a ako postoje objektivni razlozi, da mogu vratiti u konama. Šta su objektivni razlozi nije definirano, pa onda ako ih nema, sve su objektivni razlozi. Tako da je to loš, loše rješenje u, u zakonu. Dalje smo upozorili Hrvatsku narodnu banku da ima puno mjesta u Hrvatskoj koji nemaju ni poštu, ni finu, ni banku. Dakle, da se potrošači, ako su htjeli opskrbiti nisu, nisu mogli i da će tu biti, biti problema. Ali kažem, evo, sad kad smo već u to krenuli, to, taj proces traje 14 dana, trebamo imati razumijevanja jedni, jedni za druge i to će proći, pa će onda krenuti samo euri i onda ćemo se snalaziti samo sa, sa eurima. Karticama isto plaćati, pozivalo se da se plaća karticama, međutim većina starije populacije nema kartice ili se ne usudi koristiti, sa onim zamjenama kovanica, lipa i kuna isto bilo velikih zbrka, bar kod nas u Zagrebu, ljudi su navalili ona zadnja dva dana, to vratiti u banke pa su bili veliki redovi pa su se ti automati za brojanje kovanica kvarili znači nije bilo dovoljno informacija da to traje još do kraja ove godine ljudi su shvatili da je to 31. prosinac prošle godine a dakle još uvijek se može kovanice u Fini pošti i banci do kraja ove godine zamijeniti bez ikakve provizije To je dobro znati jer ako se nađe nešto u džepu recimo stare jakne ili tako još uvijek se može mijenjati, nije nije tolika drama a evo, već smo spominjali, to za okruživanje cijena je dosta šokiralo građane. E, vjerujem da vam se potrašači jako puno javljaju. Vi ste čak i radili neka istraživanja u drugim državama kako je tekla ta prilagodba. Nije za okruživanje bilo baš tako. Pa bilo je za očekivati, dakle ovo što smo rekli sa kavama, kod usluga je bilo najviše za, za okruživanje, mi smo to i radili nekakve usporedbe, ako je frizura bila 100 kuna, da sad kad se to pretvori u eure, da nećemo to plaćati ne znam koliko, 10, 12 i nešto sitnoga, nego da će se zaokružiti. Ali zaokružiti na najbliži onaj cent, znači na 10-20 centa koji je najbliži, što bi bilo možda 1, 2 ili 3 tri centa. Dakle, ne tako drastično ovaj, poskupljivanje kako se desilo ovih prvih, prvih dana. Jer ja su potrošači postali preosjetljivi. Dakle, prošlu godinu je sve drastično ovaj, poskupilo i sada ponovo cijene rastu i očekujemo evo jučer je bio sastanak sa ministrom gospodarstva, prekoče je bio sa premijerom, dakle ove institucije koje trebaju kontrolirati, da se doista krene u kontrolu i da se kazni one koji su evo, ovako rigorozno podigli cijene, da bi se taj proces zaustavio. Jer smo tek na početku godine, dakle ako se nastavi ovako do kraja godine sa divljanjem cijena, a ko zna šta će biti sa inflacijom, dakle vidjeli smo da sve osim onih ograničenih cijena raste, malo će potrošača preživjeti takvu, takvu situaciju, jer kažem imamo 270 tisuća umirovljenika sa mirovinom 1800 kuna i nižom, a i median plaća, dakle to je zbroj najviše i najniže plaće, u, u Hrvatskoj prošle godine bila 6,5 tisuća kuna. I takvu pla, plaću je imalo 790 tisuća zaposlenih, takvu ili manju. Prema tome, dakle, stalno poskupljivanje je definitivno udar na životni standard svih naših građana i to se, mora, to se mora zaustaviti. Spomenuli ste i te sastanke s premijerom, s ministrom. E, jesu li oni dobro reagirali ili je to trebalo predvidjeti? Zapravo ovaj problem koji se dogodio, možda se mogao predvidjeti i prije i nekako ispriječiti da ja, da naravno da se mogao predvidjeti i zapravo svi ti sad svi govore mi smo imali sastanke mi smo imali dogovore ja? ali svi ti sastanci i dogovori su uglavnom bili prepričavanje sadržaja zakona dakle niko nije upozorio trgovce i ugostitelje da kad pređe se na euro da se cijene mogu zaokružiti ovako kako sam rekla na par centa da ne, ne moraju oni nama vraćati ta dva tri centa ili mi njima davati ali da ne smiju cijene zbog toga porasti premijer i ministar financija su stalno govorili neće zbog ovaj, prelaska na euro cijene porasti a sad smo evo u ova dva dana svjedočili da su cijene drastično porasle dakle to se nije smjelo dogoditi i evo ministarstvo gospodarstva najavljuje mjere pa ćemo sad vidjeti što će biti oni su govorili o tim crnim listama dakle mi smo crne liste su prepustili nama na volju udrugama za zaštitu potrošača koje sudjeluju u procesu tajnih kupaca za zaštitu potrošača u procesu uvođenja eura. I naša udruga je rekla da ćemo mi objaviti, kad baš budemo imali bjelodane dokaze, da je neko drastično prekršio zakon. Ali to bi trebao biti posao državnog inspektorata i ministarstva gospodarstva da se takve prozove kazni ako su drastično prekršili zakon, a onda to bude pokazatelj potrošačima da tamo ne treba ići kupovati. Što vi zapravo kao udruga i možete na sve ove pritužbe koje rekli ste ima ih mnogo, kako vi možete reagirati? Pa mi sve prosljeđujemo državnom inspektoratu jer mi nemamo ovlasti kontrolirati, dakle državni inspektorat treba to prekontrolirati i ako se ustanovi da je ovaj, neko prekršio ka zakon onda kazniti. Državni inspektorat ima i mogućnost, ovo što mi radimo, dakle oni mogu se pojaviti kao tajni kupci, dakle sad bi oni zapravo trebali evo turistička inspekcija kontrolira kafiće sad bi oni trebali otići popit kavu vidjeti usporediti cijenu i ako je cijena drastično zaokružena onda takav trgovac ili ugostitelj mora platiti tu njegovu kavu i još platiti ovaj kaznu. Dakle, u dućane trebaju otići natrpati onu košaricu, usporediti cijenu i ako je drastično povećano, trgovac mora snositi cijenu te košarice i platiti kaznu. Tako da ima, ima načina, ima mogućnosti jer same ove crne liste prepuštene nama neće dati nikakvog, nikakvog, efekta. Ali zašto oni to ne rade? Mislim, imamo inspektore. Zašto se nije već krenulo sad obilaziti po cijeloj Hrvatskoj i kontrolira takve stvari? Pa oni su evo jučer objavili nekakve podatke. Dakle, mi smo tražili isto da imamo neposredni kontakt. Dakle, mi sve prijavljujemo. Ali nije reakcija baš brza. Bilo je, eh, kad su počele one dvojne cijene, imali smo nekoliko slučajeva bio onaj Pepko i Tedi, gdje su obrnuto napravili. Dakle, oni su iskazali cijenu u eurima, pa onda podijeli ta euro sa ovim fiksni tečaj, pa dobili cijenu u kunama, koja je bila viša od one prethodne. Uh, inspektoratu je trebalo malo duže vremena da oni ustanovi ili to prekrša ili nije, a za to vrijeme su tisuće i tisuće kupaca kupovale po toj cijeni koja je bila veća i niko im to neće vratiti, niti će im bilo kako biti nadoknađeno. Zato i ovo sad, dakle ljudi, ako je kava povećana za tri kune, oni od ponedjeljka piju tu kavu i plaćaju veću cijenu. Jesmo mi već nekoliko puta rekli potrošači su regulatori tržišta i trebamo izbjegavati i bojkotirati one koji su povećali cijene, ali tamo gdje nema izbora ljudi moraju kupiti i platiti po toj cijeni. Dakle, ako nema drugog kafića ili ako nema drugog dućana, onda potrošači nemaju gdje otići. Tu trebaju državne generalno... institucije odraditi svoje posao. Generalno su cijene svugdje pošle, pa i ne može se izbjeći. Sve se zaokružilo na više. Mogla se, mogla da, se da, ako dinamali. nema, to su svi zaokružili. Sve nam je gdje pijemo kavu, jer moramo po toj, cijeni, po toj cijeni platiti. A vidjeli smo još one zanimljive primjere što se tiče online trgovina. Pa smo, I to zapravo meni još uvijek iskače na društvenim mrežama. Primjerice nešto piše pet i nešto kuna, to je zapravo euro. Ja recimo neću pasti na to. Ali znam da dosta ljudi klikne, nada se da je to zapravo u kunama ispada da je cijena u eurima. Kako se to može regulirati i koliko je to zapravo ispravno? Da, pa um, evo to smo um, zapravo upozoravali kad je krenulo sa dvojnim cijenama jer smo svjedočili da su ljudi ono natrpali puna kolica kave, sladole, da više ne znam čega je, čega je bilo. E, dakle, mali je taj fond e, inače za isticanje cijena, sad su dvojne, dvojne, cijene i vrlo lako se ljudi ovaj, dovedu u, u zabonu. Apelirali smo i na potrošače, a i na trgovce i ono što stalno govorim, pa jeste, mi smo kao potrošači najlošije educirani i informirani unutar Europske unije, tako da i mi sami moramo malo više, malo više pripaziti. Ja sam bila isto u, u jednom velikom e, supermarketu kad su počele te dvojne cijene i bio je, bila je akcija ananas, dakle bila je ta velika cijena u eurima 1 euro i nešto i ljudi su počeli gledati ananas jedan euro, dakle nema, da ananas budi, ananas 1 kuna, je dakle nema šanse da ananas bude 1 kuna, dakle nema šanse da ananas bude jedna kuna kad znamo da mu je normalna cijena ne znam koliko bila 18 ili 20, 20 kuna tako da i mi sami malo moramo potrošači biti oprezni nismo mi prvi koji ovo ovo prolazimo, dakle mi smo 20. zemlja koja ulazi u eurozonu. Prema tome, ako su svi to prošli, proći ćemo i mi. Samo kažem, evo, malo se više informirati, malo se više educirati, malo više strpljenja i sa jedne i sa druge strane i proći ćemo to. A vidjeli smo i u web shopovima neke narudžbe su prolazile tako u kunama niže pa bi se onda stornirale koja je odgovornost prodavača u tom trenutku i je li ima zapravo potrošač pravo na tu robu koju je naručio, platio u kunama ima dakle definitivno za potrošača je mjerodavna cijena koju je vidio na ekranu. Dakle, on nije bio ni u dućanu, niti u njihovom skladištu i zato te online prodaje moraju biti pod izuzetnim nadzorom od samih njih koji ih organiziraju, jer to što se pojavi na ekranu je informacija za kupca. I ako su se oni zavonili, vidjeli smo sa nike i sa nekoliko ih je bilo, evo sad imamo trenutačno Nike, tu će biti malo komplicirano da to, da to ovaj, riješimo, ali dakle to je mjerodavna informacija, ja sam se opredijelila na, tom, na temelju toga, platila i trgovac mi je dužan isporučiti robu po toj, po toj, cijeni. Da, to je greška, ali nije greška onoga koje je kupio to i platio, pošteno. Naravno i tu, evo, državne institucije tu trebaju odraditi svoj posao i zaštititi potrošače. To se vrlo brzo prošuje, bilo je u nekoliko takvih slučajeva, vrlo brzo se proširi jer je to doista povoljno ali dakle, zato kažem, onaj ko to tako prodaje mora biti oprezan i voditi računa o, zaštiti svojih interesa, potrošač je postupio ispravno jer to je vidio i tako je naručio. Evo, kad smo se već dotakli tih web shopova, sad su nam u tijeku zimska sniženja, nevezano sad toliko za eure i kune, što tu ima, ima tu, i tu nekakvih, nećemo reći prevara, ali recimo na vlakuša za kupce, na što moraju pripaziti? da pa tu je evo sad je od prošle godine na snazi je novi zakon o zaštiti potrošača i ima odredbu dakle, da kod tih posebnih oblika prodaje a sezonsko sniženje je jedan od posebnih oblika prodaje trgovac mora istaknuti uz tu novu cijenu i najnižu cijenu u zadnjih 30 dana Dakle, to je alat koji omogućuje potrošaču da usporedi da li se doista ovdje radi o sniženoj cijeni. Jesmo prije dok ove odredbe nije bilo imali slučaj da su trgovci neposredno prije sniženja podigli cijene i onda krene sniženje, onda ju zapravo vrate na onu razinu koja je bila prije, prije početka, početka sniženja. Dakle, to je sad mogućnost i to potrošači moraju znati i moraju to uspoređivati i tražiti takve cijene da vide da li je to sniženo ili nije i na temelju toga donijeti odluku hoće li kupiti ili neće. Ono što je važno i što imamo svakodnevno upita, za ispravnu robu trgovac nema obavezu povrata ili zamjene, tako da svi moramo prije nego što kupujemo provjeriti. Dakle, ako mi ovo ne odgovara, da li mogu doći, vratiti, zamijeniti za nešto drugo ili ću dobiti povrat novca. Ako trgovac kaže da, u kom roku, onda tamo trebamo kupiti. Ako kaže ne, onda tu ne trebamo kupiti. Jer puno ljudi tako kupi, nisu provjerili, trgovac nema zakonsku obvezu, to je njihova dobra volja i dobra poslovna praksa. Ako neće zamijeniti, neće, mi mu ništa ne možemo tako da je to znaju. Roba sa greškom isto ima, dakle ne smije se samo napišu trgovci roba sa greškom. Roba sa greškom mora biti posebno naznačena, dakle ovaj, da se vidi u čemu je greška i da ja onda na temelju toga odlučim hoću li to kupiti ili neću. I roba kupljena na sniženjima podliježe svim onim pravilima zakona i podzakonskih hakata koja je i roba u normalnoj kupnji, što znači da imamo pravo reklamirati materijalni nedostatak na tom proizvodu. Dešavalo se recimo da je televizor kupljen na Black Friday-u, pa se je pokvario u roku dva ili tri mjeseca. Trgovac onda ga neće zamijeniti za, za novi ili vratiti novce, nego nudi da potrošač kupi novi, ali po cijeni koja nije bila na Black Friday-u. Dakle, potrošač ima pravo po toj cijeni po kojoj je platio u onom trenutku kad je, kad je kupio. Zato kažem, važno je da potrošači budu informirani, da znaju svoja prava i da moramo mi sami više na tome raditi, jer smo evo na časnom 27. mjestu od kako smo ušli u Evropsku uniju. svakako, ja vjerujem da nam se i potrošnja smanjuje, s obzirom da nam standard nije neki, sad imamo ova izazov povećanja cijena vjerujem da potrošači nisu što su nekad bili da nisu i vjerujem da će se sad puno ozbiljnije i trezvenije kupovati da će se promijeniti i naš odnos prema novcu poglavito prema ovim kovanicama jer ja znamo prije kako je bilo ono prema onim lipama dakle mi smo to većina ignorirali ali dakle sad 10 centi nije 10 lipa, jel, nego puta 7,5 trebamo trebamo pomnožiti tako da vjerujemo da će se taj odnos promijeniti s obzirom da smo imali ovo, ovo poskupljenje prošle godine drastično dakle da ne znamo šta nam ova godina nosi hoće li biti nekakvih novih energetskih kriza ratnih kriza vjerujem da će svi potrošači biti i oprezniji i ovaj, kad budu kupovali više voditi računa o tim svojim novcima makar evo prosinačka potrošnja je pokazala da se ipak Puno trošilo da se nije ovaj, vodilo računa o tome, ali zato se kaže da je sjećaj najdepresivniji mjesec kad svi onda zbrajaju koliko su potrošili, koliko su kartica ispeglali i kako će to sad uh, rješavati uh, tokom ove godine. A sad moraju zbrajati i te eure i kune i što je ostalo što se može. Evo, mi smo se približili kraju naše emisije, možemo samo savjetovati gledateljima da budu strpljivi što se eura tiče, je li tako? strpljivi i oprezni, kažem evo slobodno, kogod primijeti da nešto neštima, da su cijene povećane mimo ovih e, zakonskih odredbi, neka slobodno prijave ili državnom inspektoratu direktno ili neka jave u našu udrugu, mi ćemo to proslediti dalje, dakle evo moramo sinergijski djelovati da se zajedno zaštitimo od onih nepoštenih koji pokušavaju ovu situaciju iskoristiti za povećavanje cijena. Eto, hvala vam puno na gostovanju. Molim lijepo, pozdrav vama i vašim slušateljima. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u emisiji na dnevnoj bazi. Ostanite i dalje uz program Libertas Televizije i lijep pozdrav!